Ano već drugi razred klavijera u klasi Zorane Vule odsvirat će Beethovenovu sonatinu u G-duru, prvi stav. Andreja Povača, treći razred klavijera, odsvirat će Haslingerovu sonatinu u C-duru, drugi stav, klasa Nevena Bajić, a Dunja Ilić, treći razred također klavijera, izvešće šumu novog divnike Hača. Dunja svira u klasi Nemanje Ognjanovića.